Ja sam Pavle Spasović, dolazim iz Udruženja sportskih ribolovaca Neretva Mostar. Evo, prvi put sam na ovom takmičenju, ja mislim da je ovo prvi put ovo takmičenje da se organizuje. Inače, aktivno ribolovom se bavim od treće godine. Znači, to već ima, ovo je ljubilarna 30. godina da se aktivno bavim ribolovom. A ujedno i studiram biologiju i ihtiologiju, tako da sam potpuno posvećen tome biologiji i znači ribama. Teren je dobar, imao sam dosta promašaja, evo kažem ono 15 puta mi sam promašio, izvadio sam 4 ribe. Teren je prekrasan, rijeka je čista, nada sve, jako bogata hranom za ribe, znači ima izvanredne uslove za da postaje jedna dobra sportska rijeka, a nadam se jedan revir u kojem će riba da se pušta, da će to jednog dana da zaživi u ovim našim, kako se zove, predjelima, terenima. Premda to nije slučaj, uglavnom na svim ostalim rijekama, pogotovo kod nas na Neretvi, to je veliki problem. Sa ovim endemskim vrstama ribe, kao što je mekovusna pastipka, glavatica i ostali. Nadam se da će današnji dan proteći u redu, da će svi biti zadovoljni. Većina je uhvatila ribu. Mislim da cilj nije pobijeti, nije sad bitno učestvovati ono što kažu. I da se malo sport znači populariše u ovom kraju i na ovoj rijeci. Gostima su nam reprezentacija Hrvatske, došlo je iz ribolovnog društva iz Mostara, dosta ljudi, došli su ljudi iz Šapljine, domaći ribolovci, imamo iz Unsko-sanskog kantona isto ribolovna udruga Kravica, ima negdje oko 600 članova, dozvoljen ribolov na sve vrste umjetnih mamaca, a bijele ribe, dozvoljeni živi mamac. Tu smo došli na nagovor kolege Mije Borasa. Voda je prekrasna, ribe ima, jedna od boljih voda na kojoj sam lovio do sada. A lovim gdje god voda teče i gdje ima pastrve. Stvarno je ovo jedna od boljih voda. Što se tiče svega, i ribe, i čistoće, i krasne ribe, lijepe ribe ima. A i dobre varalice, imamo varalice T-rexa, spidera od Monarha. Svaka mu čast, dobro ih napravio. Danas imaš 5 riba ulovljenih, 5 mi je palo. I sve na wobbler. Od oka je vidiš, sad ćemo ga malo promijeniti, idemo probati drugoga staviti. Ovo ćemo crnoga probati staviti, tako imamo. Ma ima evo dok arsenala tu. Stavit ćemo evo kalifu nekakvu. Šta je ovo je? Spidera ćemo sad staviti. Da vidimo šta će reći spider. Na dobri se dobro pokazao. Vidit ćemo sad tu. E kako ga vrti. Takmičim se 5-6 godina. 2 godine sam na Storm kupu bio drugi, na Rapalik kupu prvi, treći, to jest ne prvi, četvrti, peti. Obala rijeke na dijelu revira je veoma pristupačna, a biljni i životinjski svijet potvrđuje čistoću ovih predjela kao i endemska vrsta čovječje ribice koja je upravo ove prirodne uvjete uzela kao pogodne za svoje stanište. Naravno, tome dosta doprinosi razvijena ekološka svijest lokalnih mještana. Ja sam Petar Vištica, predsjednik ekološke udruge Vitina Vrještica iz malog životopisnog mjesta Vitina, opština Ljubuški. Ovdje smo se
se skupili danas iz jednog lijepog razloga. Izorganizirali smo natjecanje u športskom ribolovu na brzim vodama, takozvani spin ribolov po međunarodnim evropskim pravilima. Tu imamo, kako bi to bilo što bolje napravljeno, imamo podršku ekipe iz Hrvatske, a ostala većina su naši ribiči koji imaju jedno dobro iskustvo, tako da u načelu, znači u budućnosti, oni mogu napraviti to i ovdje poslije na profesionalnom nivou da dignu. Što se tiče samog natjecanja, mi smo tu poribili, znači jedan dio rijeke prije samog natjecanja, to je bilo juče, ubacili smo 300 kila pastrve, tako da danas imamo i značajne rezultate kod nekih natjecatelja, a kod nekih normalno nema sreće. Što se tiče ekološke udruge Vitna Vrijuštica, mi smo vrlo mladi, nastali smo krajem prošle godine pojavljivanja čovječije ribice u mjestu Vitina i tu smo prve akcije smo već počeli čišćenjem oko izvorišta rijeke Vrijuštice. Pa smo odlučili se na ovako jednu malo zahtjevnu organizaciju kao što je jedno natjecanje, ujedno i poribljavanje, znači dviju rijeka. Jučer smo odradili jedno, to je Trebižat rijeka, ova koja je iza nas, odmah tu što se fino čuje da šušti. A danas poslije podne oko 5 sati smo napravili jedno edukativno poribljavanje, odnosno nadamo se da će biti tako, jer smo pozvali veći broj mladih, odnosno djece, da dođu na izvorište rijeke Vrijuštice i smo pustili 100 kila što potoče, što kalifornijske pastrve, s tim što mi znamo da baš to nije to toliko adekvatno, ali već postoji ta kalifornijska tu, ali u budućnosti namjeravamo raditi jedno poribljavanje po sistemu da se tu mlađi odgoji u posebnim zatvorenim kutijama, to je francuski izum, pa se nadamo na jesen da ćemo uspjeti to i napraviti.